Pa ako dobro pratite političku scenu, a ja znam da ste vi jako dobro informiran novinar, onda ste mogli vidjeti da je Možemo taj koji je isključiv i da Možemo je praktički cijelo vrijeme poručivao da oni ne mogu sa desnim političkim opcijama, a predstavljali su se kao opcija koja se bavi samo komunalnim problemima, a sad su zapravo ta ideološka pitanja najvažnija. Ja mislim da su oni upravo najveći eksponent tog woke ludila u Hrvatskoj i tu je problem za tu suradnju. Ali ja sam uvjeren da Možemo, koji je najviše uzdrman nakon ovog Milanovićevog poteza, neće uopće biti važan faktor, a da će najvažniji faktor u formiranju vlasti biti upravo MOST. Mislim da smo svojim djelovanjem, dakle ne ja osobno, nego svi ovi ljudi ovdje koji stoje uz mene, zaslužili povjerenje hrvatskih građana.